cijeneći ono što su nam ostavili stariji, dajemo punu podršku mladim ljudima u nauci, preduzetništvu, sportu i rekreaciji. Ponosimo se njihovim uspjesima i doživljavamo ih kao uspjeh svih nas. Prava stvar je iskreno i bezrezervno podržavati mladost i pamet koja će osmišljavati poslove budućnosti kroz školu nauke, kreativni hub i omladinski klub. Volite svoj grad i nastavite da se borite za svijetlu budućnost Pljevalja. Jer će pobijediti mladost i znanje. Pobijedit će broj 6. Koalicija da pobjede Pljevlja. Prava stvar.